Aşk imkansızsa ver abi. Ama burası ne oğluma ne bana göre bir yer. İstediğiniz gibi yaşayın. Ama biz bu topraklara ait değiliz. Oyalıyorum ruhum seni. Bütün yollar tıkayan var. Kaybedemem. O yüzden bu işten yakamızı sıyıracağız. Sonra da herkes kendi yoluna. Masal bitti. Savaşacak gücüm kalmadı. Šta će se desiti u novoj epizodi serije Uzak šehir poslije Nove godine? Hoće li Džihan uspjeti da vrati Zeynep koju je Sadakat dovela u vilu nazad kući? Hoće li Sadat kojeg je Kaja ranio umrijeti? Da li će Sadakat uprkos Džihanovom protivljenju izbaciti porodicu Šahinovu iz kuće? Odgovor na sva ova pitanja naći ćete u našem novom videu. Prije nego što počnemo, imam malu molbu za vas. Lajkajte ovaj video i pretplatite se na kanal kako biste me podržali besplatno. Unaprijed vam hvala. Počinjemo brzo. Nažalost, Sadakat je ponovo započela novu igru, a ovog puta uključila je i drugu osobu. Dovela je Zeynep u vilu kako bi Džihanu rodila dijete. Međutim, Džihan to nikada neće prihvatiti, ali izgleda da djevojku neće moći da vrati kući. Sadakat očigledno ima čvrst plan. Stalno ponavlja da djevojka ne može da se vrati kući. Očigledno zbog obećanja koje je dala njenim roditeljima. Sadakat će ovo objasniti Džihanu, a Zeynep neće moći da napusti vilu. Postoje dva scenarija. Da djevojku udaju za Kaju ili da je udaju za Kadira. Znam da je ovo dio sa Kadirom malo komičan, ali s obzirom na to da Džihan nikad neće prihvatiti Zeynep, vjerovatno će se odlučiti za jednu od ove dvije opcije. Međutim, Kaja je trenutno u neizvjesnoj situaciji jer je ranio Sadata. Ako Sadat umre, Kaja bi mogao da završi u zatvoru na duže vrijeme. Ipak, kao što sam već spomenula, Sadat neće umrijeti. Ako Sadat umre, Kaja bi mogao da završi u zatvoru na duže vrijeme. Zarinin iskaz bi mogao omogućiti Kaji da se brani sa slobode, pod uslovom da Zarin može da svjedoči. Ali njena majka će se vjerovatno protiviti tome, pogotovo nakon nedavnih događaja sa kućom. Zbog toga je malo vjerovatno da će Zarin dozvoliti da svjedoči u Kajinu korist. Šta vi mislite o ovome? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Čak i da Kaja ne završi u zatvoru, on nikada neće pristati na to da se oženi sa Zeynep, jer on nikoga ne vidi osim Zarin u svom životu. S druge strane, Džihan pokušava da natjera Sadakat da potpiše dokumente kako bi vila prešla na njegovo ime, a zatim da je preda Šahinu. Međutim, Sadakat vjerovatno neće potpisati te papire. Naprotiv, ona će možda tajno poslati svoje ljude da izbaci porodicu iz vile. Čak i ako ih ona lično ne izbaci, službenici izvršenja bi mogli doći da isprazne kuću. Sadakat se sigurno neće povući iz ove situacije i izbacit će porodicu Šahinovu iz kuće. Ovo će dovesti do sukoba između Džihana i Šahina. Džihan je obećao Šahinu i njegovoj teti da neće ostati beskućnici, ali će prekršiti to obećanje što bi moglo dovesti do njihovog neprijateljstva. Ipak, Džihan će s vremenom riješiti ovu situaciju. Kako god bilo, on će na kraju natjerati Sadakat da potpiše dokumente, preuzeti vlasništvo nad kućom i predati je Šahinu. U međuvremenu, Alija bi mogla početi da shvata neke stvari o Džihanu. Kako vidi, on se suočava s velikim problemima i možda će ga s vremenom razumjeti. Brak između Alije i Džihana, koji je zasad samo na papiru, iznenadnim zbližavanjem prerašće u pravi brak. Alija će saznati za testament svoga muža i nakon što to sazna, njen bijes prema njemu će rasti. Ali zahvaljujući Džihanovim pristupima i dobrim namjerama, počet će da razvija ljubav i interesovanje prema njemu. Ono što sam saznala nedavno jeste to da je možda Ečmel upleten u Boranovu smrt. Šta vi mislite o ovome? Ostavite svoje mišljenje u komentarima. Ne zaboravite da lajkate video i pretplatite se na moj kanal i uključite zvono za obavještenje.